Pozdrav svima, danas radimo banana kuglov. Za početak u čistu zdjelu stavljamo 300 g brašna, 70 g muskovado smeđeg šećera, 1 vrećica praška za pecivo, 1 vrećica vanili šećera, ribana korica od 1 limuna, pola žličice soda bikarbone. Sve to dobro izmiješamo. U suhe sastojke stavljamo 3 cijela jaja. Po želji možete staviti 2 žličice ruma, 150 ml mlijeka, 120 ml ulja. Sve to dobro izmiksamo. Nakon što smo izmiksali, smjesu raspodijelimo na 2 jednaka dijela. Prethodno rastopljenih 70 g čokolade u malo mlijeka umiješamo u jedan dio smjese. Kalu za pečenje lagano nauljimo, te nakon toga sipamo bilo koju smjesu po želji, znači nije bitan redoslijed. Te na kraju ih lagano sa vilicom ili nožićem da se unutra pomiješa i da dobijete neke šare. Pečemo nekih 20 minuta na 180 stupnjeva. Za kraj možemo posipati sa šećerom u prahu te ukrasiti sa bananama. Mogu reći da kuglov kao kuglov uvijek je onako, ako je samo tijesto dosta suh, ali ove banane su mu dale jednu sočnost. Dobar tek.